Tu nas ima više, tu je puno gostiju. Ja bih prvo predstavio gospođu Ivanu Žagar, krećemo sebe predsjednik zajednice, naš voditelj ovoga programa novog, Siniša Kuharić, tajnik naše zajednice i na kraju Sanja, načelnica općine Viškovo. Sad bih dao Dinotu riječ, tajniku zajednice, da ukratko napravi uvod vezano za ovaj program koji mi sada praktično sutra u 9:30 u dvorani osnovne škole pokrećemo. Tako, evo, hvala Dragane. Zahvalio bih svima na dolasku. Izuzetno nas kao zajednicu sportova veseli da jedan ovakav program pokrećemo po prvi puta na našoj općini. Smatramo da je to nešto drugačije od onoga što se do sada radilo. Smatramo ono ulaganje u sport koje je u djecu i mlade, samim time da bi trebali pokrenuti jedan program, kao samo riječ zove Sport je in, sportska inkluzija, znači inkluzivno djelovanje, uključivanje djece s teškoćama u razvoj u sport i u konačnici parasport koji to čini. Imali smo sportaše, imamo i dalje koji djeluju kroz razne klubove, a naši su mještani, poput Luke Wagnera, bočara koji evo u nedjelju ide na Boca Cup u Portugal, koji će biti jedan od ambasadora projekta, popratiti taj dio da se uključi u sam projekt. Imamo Nikolu Zrilića, plivača plivačkog kluba Nevere, koji će isto biti, nadamo se, dio te cijele priče. Slavena Marčića iz košarke u Kolicima. Cilj je uključivanje i približavanje programa ostaloj djeci kroz razne edukativne sadržaje i treninge koje će se održavati u dvorani. Evo, detaljnije oko svega toga, pustio riječ Siniši. Siniš je inače profesor kinezijskog fakulteta, čovjek koji se bavi. Nisam. Imam kinezijski fakultet. To znam da ima. Dobio sam onda krivu informaciju. Čovjek koji radi cijeli život sa djecom s posebnim potrebama. Evo, Siniš, već dobro. Evo, hvala. Hvala na ovom uvodu. Evo, prije svega pozdrav svima vama i hvala što ste došli na predstavljanje ovog programa. Ja ću pokušati biti vrlo kratak, a ono što ćemo mi nadam se da ćemo mi pričati sljedeća 3 mjeseca jednu lijepu priču koja započinje evo sa sutrašnjim treningom u osnovnoj školi Sveti Matej. Sam program, ideja programa zapravo ima više i ciljeva ima više. Osnovni cilj je uključivanje što većeg broja mladih, djece, čak i onih starih dobi s teškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom u bilo kakve sportske aktivnosti. Upravo iz tog razloga je ovo jedan program koji će obuhvatiti dosta široku populaciju i program će ići dosta široko. To znači da ćemo mi kroz sljedeća 3 mjeseca svaki vikend imati tematski trening, odnosno obrađivat ćemo pojedine sportove, neće biti stalno isti, znači dolazit će nam stručnjaci iz pojedinih sportova, aktivnih parasportskih klubova koji će biti toj djeci prenijeti osnove o određenom sportu. Mimo toga, poanta priče je da se isprati i aktivne parasportaše sa područja općine, tako da ćemo mi uključiti sve one koji se već bave nekim sportom da budu ambasadori, odnosno promotori ovog projekta i kroz taj vid promocije će biti organizirane radionice i u osnovnoj školi i toj djeci i roditeljima koji će se uključiti u program. Pratit će se njihove rezultate, pratit će se sve njihove aktivnosti, tako da se cijeloj toj priči daje na važnosti. Treća stvar koja je cilj je da sva djeca koja se budu i mladi, znači tu smo dosta, opet kažem, idemo dosta široko, čak i one osobe starije dobi nam se mogu priključiti. Poanta je da kroz program u 3 mjeseca obiđu kompletnu sportsku infrastrukturu na području općine i da se upoznaju sa radom svih klubova, sportskih udruga koje djeluju u sklopu zajednice sportova općine i u tom vidu ćemo mi svaka 2 tjedna organizirati zajedničke treninge sa znači polaznicima, odnosno članovima tih klubova, gdje će opet da djeca učiti jedno od drugih, dobiti informaciju, dobiti jednu širinu da se vidi kako oni funkcioniraju, kako mi funkcioniramo u sklopu programa i u tome ćemo svi, ja mislim, puno toga naučiti. Zadnja važna dio projekta je u 12. mjesecu koji ćemo raditi sa
osnovnom školom Sveti Matej. Znači, napravit ćemo jednu jednodnevnu radionicu, interaktivnu radionicu za djecu koja će imati edukativni karakter. Kroz taj jedan dan ćemo u principu djecu postaviti, odnosno pokazat ćemo im sve, nećemo baš sve, ali dio para sportova koji se mogu, kojim se mogu baviti djeca i mladi na području cijele naše županije. Odradit će se jedna kreativna radionica za isto za djecu gdje će kroz to naučiti puno stvari oko sporta osoba s invaliditetom i na kraju krajeva napravit ćemo jednu interaktivnu radionicu sa ovim našim ambasadorima gdje će djeca čuti njihove priče i gdje će moći pitati i doznati sve ono što ih zanima. Znači, cijeli program je onako dosta široko zamišljen. Treninzi će biti svake subote od 9.30 do 10.30 u osnovnoj školi Sveti Matej, ali sve ostale aktivnosti će se ono iz tjedna u tjedan najavljivati i cilj je da kroz 3 mjeseca uključimo evo zaista što veći broj djece s teškoćama ili osoba s invaliditetom u sportske aktivnosti. Želim izraziti zadovoljstvo i čast da sam dio ove priče danas ovdje s vama, te vas želim pozdraviti u ime osnovne škole Sveti Matej na Viškovu. Želimo dati podršku ovako jednom hvale vrijednom programu i izuzetno mi je drago da u suradnji sa općinom Viškovo i zajednicom udruge sportova općine Viškovo sudjelujemo ovako jednom programu kojim želimo svojim evo mogućnostima koje imamo, a to je da djeca koja će koristiti našu sportsku dvoranu, kao što je kolega rekao, svake subote, jel tako, počinjemo s ovom subotom 30.9.2023. od 9.30 do 10.30 i želimo pozvati sve zainteresirane i time istaknuti koliko je u biti važnost bavljenja sportom izuzetno bitna. Nadam se da ćemo i dogodine ovako surađivati, da će polaznici biti zadovoljni i veselim se svakoj suradnji i evo, drago mi je da će moji učenici i profesori sudjelovati u ovako jednom lijepom programu. I zaista mi je drago da smo se danas ovdje okupili svi kako bi prezentirali jedan potpuno novi program naše zajednice sportskih udruga. Ja ću samo malo podsjetiti da je proteklo, evo, upravo će biti sad uskoro obilježavanje, dakle 6. listopada, 6 godina od pokretanja zajednice sportskih udruga i danas je zapravo prilika da posvjedočimo koliko zajednica svake godine raste, a raste u smislu afirmacije sporta, znači i rekreativcima, svima onima koji su uključeni u sport, ali isto tako rekla bih i u praćenju zakonske regulative u smislu funkcioniranja sportskih udruga, ali bave se i nadogradnjom uopće ponude sportskih programa na području naše općine. I upravo Sport je in program je, ja bih rekla, evo, koji je zaista hvale vrijedan i moram reći da sam ponosna da sam načelnica upravo u općini koja je prepoznala koliko je važno pružiti mogućnosti djeci sa poteškoćama u razvoju da se oni uključe u svim segmentima života. Prvenstveno, evo, sport je onaj koji okuplja i koji daje priliku, ja bih rekla, svima. Tako da ovaj program mislim da će se pokazati prepoznatljiv, da će se uključiti sva djeca sa područja općine Viškovo. Možda ćemo i biti ambasadori takvog programa i ostalima i da ćemo i ostale motivirati da posebnu pozornost posvete upravo i uključivanju djece sa teškoćama u razvoju i djece sa invaliditetom u sportske projekte. Evo, općina Viškovo financijski prati zaista zajednicu sportskih udruga koja evo broji 21 aktivnu udrugu danas i sredstva se povećavaju. Povećavaju se i zbog rasta troškova kojima svjedočimo, ali prvenstveno ih povećavamo zbog kvalitete programa koje provode sportske udruge, ali isto tako i zajednica sportova, jer osim što pratite naše klubove, vi zaista djelujete u svim onim segmentima koje Zakon o sportu predviđa, a ovo spada u, rekla bih, posebne programe koji zapravo su jedna svojevrsna nadogradnja
u smislu ponude spota na našem području. Tako da, evo, ja ću čestitati svima koji su dionici na ovom projektu i zaista se nadam da ćemo se okupiti i zapravo onda nakon proteka ovog vremenskog perioda vidjeti kako smo zajedno ostvarili postavljene ciljeve i da ćemo razmišljati o nekim novim projektima takve ili slične vrste u budućnosti. Evo, zahvaljujem. Evo, hvala. Ja bih samo onda na kraju se dovezao, samo istaknuo koliko je bitna i ta sinergija, jer to što kaže načelnica, bez podrške općine možemo biti proaktivni, raditi, imati ideje i slagati programe, ali ako nema podrške, izdvajanja i dizanja proračuna iz godine u godinu i podrške sportu, sportašima, udrugama i samim tim ostalim programima koje sprovodi zajednica, što daje jedan nadstandard klubovima i našoj općini u djelovanju sporta na području općine Viškovo. To ne je bilo moguće. Isto tako zahvaljujem se ravnateljici Ivani Žagar na dolasku danas, jer i taj jedan bitan kotačić gdje mi svakodnevno komuniciramo vezano za logistiku dvorane, sprovođenje samih treninga u dvorani, velika strukturacija djece. Podsjećam da se oko 1000 djece aktivno bavi sportom na području općine Viškovo i izvlačimo maksimum iz maksimuma i imamo podršku sa svih strana što se tiče klubova, što se tiče same općine i same načelnice, ravnateljice koja ima sluha, tako da evo, užitak je raditi i samim time zato dolaze tako neke ideje i projekti gdje smo se onda povezali i pokrenuli, kao kažete, hvala vrijedan projekt koji se nadamo da će nastaviti i dalje. Ja javio bih samo za idući tjedan, isto tako kreće jedan projekt za koji ćete biti obaviješteni. Na Miškovo nam dolazi i trener, renomirani trener i ambasador Hrvatskog olimpijskog odbora, gospodin Mario Mlinarić, koji će svoje treninge za građane, koji će biti isto tako besplatan, provoditi u školskoj sportskoj dvorani subotom i nedjeljom. Evo, detaljnije ćemo kad stječi tjedan oko toga. Inače, radim sa djecom s teškoćama, tako da su si oni međusobno, za sad znam da će sutra doći sigurno 5 ili 6 djece, znači to znam, a za ostalo ne znam, iako imam neke onako najave. Isto je zato i važna ova preskonferencija, da se možda pošalje poruka, da se mogu evo javiti direktno ili u zajednicu sportova općine Viškovo ili direktno meni, evo, koji ću to koordinirati na terenu. Može i broj telefona, evo, 091-536-8365, znači nikakav problem. I evo, svako nek se jave i dobit će sve potrebne informacije i evo, nadam se da će se ljudi, da će prepoznati to i da će se uključiti. Jutra krećemo sa atletikom, nakon toga imamo košarku, pa imamo nogomet, pa imamo baskin, pa imamo boćanje, pa imamo planinarenje, pa imamo rukomet, znači u principu ćemo obraditi jako puno sportova i većinu tih sportova ćemo kasnije odlaziti na treninge postojećeg, evo, to je to, da. Ali sutra, evo, sutra je konkretno atletika. Okay. I to je 10.11. prosinac. Tako, do kraja godine će se to održavati i onda ćemo vidjeti evaluaciju cijelog projekta i vidjet ćemo u kojem pravcu će to ići u buduće. To je jedan praktički jednostavno pilot projekt gdje smo uključili, odnosno osmislili nešto što inače nema drugdje i zato teško je procijeniti kako će biti, ali stvarno ljudi koji su uključeni u to i ostali treneri iz drugih klubova, to su stvarno vrhunski stručnjaci koji imaju iskustvo rada sa djecom i ja mislim da će to biti super. I mogu se javiti.